Tema današnjeg videa jako jednostavna i tražena. Kako pretvoriti svoj video iz ovog u ovo? Wow, od uvijek sam htio napraviti ovaj trik. Pa krenimo u ovaj šašavi eksperiment. Prva stvar je, reći ću vam uopće koje trenutno postavke koristim pri snimanju. Tu vam negdje stoje. Ono što mi se sviđa je što je blenda jako otvorena, shutter speed je onako kako treba biti, ali ISO je prevelik, jednostavno želim smanjiti kako bi dobio bolju kvalitetu videa. Za to će mi trebati naravno dodatna rasvjeta i to je u principu jedina stvar koja je nekakva investicija u ovom videu, sve ostalo su doslovno trikovi. Ta rasvjeta može biti kišobran dole iz opisa koji košta oko 200 kuna sa dostavom i dobiješ 2 kišobrana i 2 lampe i 2 stalka i svega, znači fakat jeftino. Ajmo prvu stvar koja će učiniti da video profesionalnije i bolje izgleda, a to je pomaknut ću se bliže kameri. Kad se ja pomaknem bliže kameri, kamera će se fokusirati na moje lice i pozadina će automatski biti više mutna nego što je bila kad sam stavio jedan korak iza. Nije velika udaljenost između mene i pozadine, dalje je mutnije nego što je bilo. Druga stvar, upalit ću to svjetlo. Sad kad ga upalim, će biti jako svjetlo pa ću onda podesiti i ISO na manju veličinu. Ok, znači ovo je sad puno presvjetlo, ali ono što mogu napraviti je smanjiti ISO na manju veličinu. Smanjit ću ga na nekih 320. Već izgleda 100 put bolje i to je kao glavni trik naravno koji imam, međutim i dalje nije to kao što je izgledalo malo prije u videu koje sam vam pokazao. Svjetlo je tu kraj mene, snimit ću vam ga. Običan kišobran sa žaruljom, čak je tu malo istrgan, koji je po nekakvim kutem malo odozgora prema meni. Ono što ja pokušavam uvijek napraviti je staviti ga više bočno da nemam toliko refleksiju u naočalama, a da mi ostanu i dalje ove sjajne točke u očima da izgledam živo. Ali to vam otprilike ovako izgleda usred kuhinje, evo postavke. Druga stvar koja je jako bitna da me još više odvoji od pozadine, osim toga što sam sad bolje osvjetljen i što sam bliže kameri, je roba koju imam. Nekako ova žuta majica se jako stopi sa apsolutno svime što je u pozadini, pa i to želim promijeniti. Ok, ja mislim da je već sad 100 put bolje nego što je bilo doslovno prije pola minute videa. Više sam odvojen od pozadine već samim time što je boja majice takva da nije se stopila sa ovim vratima ili sa ovom policom, ali što još mogu napraviti da bi sve skupa bolje izgledalo? Želim produbiti, ako mogu, prostoriju i to ću napraviti na način da otvorim ova vrata iza sebe. Sada je ta dubinska oštrina još izraženija. Ono tamo iza je skroz mutno, nije kao ovo. I ona treća stvar, naravno, na koju moraš paziti je što je točno u pozadini. Kako mogu pozadinu učiniti zanimljivijom? Ono što ja napravim, i to je stvarno, ja mislim da svi to imamo doma, su lampice za bor. Iz Ikee, od bilo kuda, obične koje stalno svijetle. I eto, to je to, dobio sam svoj kadar. Sada ću još provjeriti da li mi je ekspozicija onako kako želim. Provjerit ću ISO da vidim da li kad je malo tamnije dalje ok. Je. I ljudi, to je to. Otprilike mi je trebalo par minuta da to napravim, da postavim svjetlo, uključim kameru i da jednostavno sve radi. Još samo jedna stvar koju valja napomenuti, a o kojoj se nisam dotaknuo, a to je white balance. Dakle, white balance mi je na nekakvoj konstantnoj veličini, jer imam jedno konstantno svjetlo i ovo sve su nekakva konstantna svjetla. I želim zapravo da to izgleda kako treba uvijek, a ne da mi se mijenja ako se približim kameri udaljim, ako nešto što je malo toplije dođe u kadar pa da se sve promijeni. Nego mi je white balance na nekakvoj konstantnoj razini koja je između ovog svjetla koje je 5500 kelvina i vanjskog danjeg svjetla koje mi daje ostatak svjetla. Dakle, ovu stranu lica nemam nikako osvjetljeno osim kroz prozore i kroz danje svjetlo koje je vani, a ono je nešto toplije jer je sada popodne sunce. Pa sam dakle prilagodio nekakav white balance da bude tu negdje. Generalno volim da mi je snimka malo toplija, ali bitno je da je white balance konstantan. I sada finalne postavke, shutter speed 50, otvor blende 2.0 i ISO 250. Malo sam ga smanjio, bilo je malo preeksponirano. Istina je da ono što ja volim ostaviti sve skupa malo preeksponirano, ne znam, jednostavno mi se sviđa taj look, znam da to nije točno. Sada ću pokušati napraviti još jednu stvar, to je da ovo svoje svjetlo zamijenim sa nekakvom lampom koju imam doma, da vidimo kako će to izgledati. Osvjetljen sam lampom iz MZ-e trenutno. Lampa koja mi je stajala u spremištu, uzeo sam ju i osvjetljio se s njom. Stoji tu na istom mjestu. Svjetlo nije toliko jako i možda sam malo podeksponiran. Međutim, ono što se sad dogodilo, budući da je svjetlo jako toplo, trebalo bi promijeniti white balance. Prilagodit ću white balance svom licu, tako da mi lice izgleda pravilno izbalansirano, ali onda će se nešto dogoditi s pozadinom. Tada! Evo me! Kao što vidite, dogodilo se to da sam promijenio
white balance na tungsten. Pozadina je jako hladna. Postoje ljudi koji obožavaju ovaj izgled. Ja moram priznati da sam ja veći fan onog jednako osvjetljenog svega, ali neki jednostavno vole ovo. Sa 0 budžeta je ovo napravljeno, sa svim što sam imao doma. Ovo su trenutne postavke koje su na kameri, dakle, apsolutno ništa vam drugo nije potrebno osim stvari koje već imate doma i samo malo razmišljanja o tome kako bi to sve skupa trebalo izgledati. Zapravo mi sad pada na pamet još jedna ideja. Idem probati sa drugim objektivom da vidim da li će širi objektiv nešto promijeniti. Ovo je sa širim objektivom. Što se tiče osvjetljenja, slično je. Što se tiče izgleda, nije slično zato što se ovaj objektiv puno manje zatvara i moraš biti njemu puno bliže da bi pozadina bila mutna, onda ti se lice izobliči. Tako da nije isti izgled, ali ovo je izgled koji ćete dobiti sa objektivom koji kupite sa fotoaparatom. ISO je na 640, što je meni možda nekakav limit za video na ovom fotoaparatu, ali i dalje je izgled realno puno bolje nego što je bio prije nego što smo sve ovo napravili, a doslovno budžet. Ili za onaj drugi izgled budžet 200 kuna. Ali ajmo se sad vratiti na one postavke koje ja najviše volim, čisto za kraj videa. I to je to, ekipa, nadam se da sam vam pomogao. Dosta ljudi me tražilo zapravo ovaj tip videa, zato sam ga i napravio. A stvarno se nadam da ću vam idući tjedan dati nešto što nije toliko vezano uz savjete za snimanje za YouTube, za marketing, nego više nešto lifestyle, jer mi je to uvijek želja kreirati takav sadržaj, ali takav sadržaj je puno teže kreirati. Evo recimo, jedna situacija koja je dio lifestyle sadržaja je recimo ovaj tu pas koji trenutno divljački pije vodu i žedan je i vi ga sigurno čujete, ali šta da radim. Evo, prestala je, sad vas mogu lijepo pozdraviti i reći vidimo se u idućem videu i stvarno se nadam da sam vam pomogao i da ćete sad znati ako snimate videe kako poboljšati svoj kadar, kako ga učiniti vizualno privlačnim bez da uložite nešto novaca. Ili nešto malo ili gotovo ništa. Pozdravi ljude. Reci bok. Bok svima.